ja ću danas u ovoj prezentaciji nastojati ukazati na sve one dileme koje smo, kad kažem mi, to je nacionalno nadzorno tijelo, imali u pripremi nacrtne verzije ovog prijedloga zakona koji je sad u fazi e-savjetovanja sa zainteresiranom javnošću. I ono što je bitno, predstavnici Hrvatske agencije za zaštitu osobnih podataka su sudjelovali u svojstvu članova radne skupine u pripremi tog zakona koji je sad u fazi e-savjetovanja. Uopće, da bi došli do početka ove teme o kojoj ću danas izlagati, potrebno je da ukažem na par pojedinosti. Znači, direktiva 46/95, koja je model postojećeg zakona o zaštiti osobnih podataka, je iznimno kvalitetan propis. Osobno sam s njom fascinirana jer sam je morala detaljno proučavati pri usklađivanju Hrvatskog zakona o zaštiti osobnih podataka radi pripreme pregovora. Znači, propis je savršen, štiti prava fizičkih osoba, prava ispitanika, omogućava fluktuaciju kretanje osobnih podataka u pravnom prometu i tehnološki je neutralan. Znači, kad su se pojavile sve one nove moderne stvari, izazovi tehnologije, razvlačili smo naš nacionalni propis koji je napravljen po uzoru na tu direktivu i prilagođavali ga na sve te nove situacije. Ali jednostavno, došao je moment, došao je trenutak kad više to nije bilo moguće i izvedivo da bi stvar kvalitetno funkcionirala. Tržište je tražilo novi propis, propis koji će se jednoobrazno primjenjivati u svih 28 država članica, koji će omogućiti jednoobrazno ostvarivanje prava ispitanika u svim državama članicama i isto tako olakšati suradnju privatnog i javnog sektora. I evo, imamo sad opću uredbu o zaštiti podataka. Ona je objavljena u svibnju 2016. i Hrvatska agencija je već od svibnja 2016. krenula sa promo aktivnostima vezano za opću uredbu. Tijekom 2017. godine, od samog početka te godine, imali smo 50 različitih oblika osvješćavanja javnosti. Kad kažem javnosti, tu mislim na poslovne subjekte, voditelje i izvršitelje obrade. Znači, barem 50 puta smo ih pozvali, vidjeli se, našli se na nekim velikim skupovima i odradili smo ta informativna savjetovanja. I inicirali smo postupak pripreme nacionalnog propisa. Od radne skupine, čiji smo članovi, dobili smo zadatak da pripremimo nacrtnu verziju tog propisa. To nam je bilo zaista veliko zadovoljstvo i sa radošću smo odradili i pripremili taj akt. Sad, prije par dana, kad sam se pripremila za ovaj događaj, kad sam stavila našu nacrtnu verziju propisa, zatim opću uredbu i ovo što sad imamo na ekranu, u fazi e-savjetovanja, znači ovu varijantu propisa koji je plod rada radne skupine, mogu reći da smo zaista bili u nekim segmentima malo subjektivni. Bili smo ko malo dijete kad dobije ono širom otvorene ruke, ajde sad ti radi što hoćeš. I mi smo se tako neke stvari prekrasno i lijepo uredili i u prvi mah kad sam vidjela ovu zadnju verziju koja je dostupna u fazi e-savjetovanja, najprije sam bila malo razočarana. Pa nisu nas svugdje uvažavali kao što treba, mi smo mislili ovako, sad smo na radnoj skupini koje smo i mi član, na kraju ispalo ovako, ali u biti mi smo to nešto, u nekim momentima smo bili preoptimistični, možda prezahtjevni. Ovaj sada dostupan akt, nacrtna verzija, je u velikom dijelu i prihvatljiv, evo, i sa našeg stajališta. Iz dosadašnjih izlaganja smo vidjeli da opća uredba po svom sadržaju utječe na fizičke osobe, poslovne subjekte i neovisna nadzorna tijela. Fizičke osobe su u prvom fokusu te opće uredbe. Tu sam ja kao pojedinac, ja imam vlast, znanje, upravljam, mogu i znam što trebam sa svojim osobnim podacima. On je favorizirani dio opće uredbe. Poslovni subjekti, svašta smo im pričali vezano za opću uredbu, da će im biti jednostavnije, ljepše, lakše, bome baš i neće.
Znači, poslovni subjekti vrlo zahtjevno, vrlo naporno, sa puno elaboriranja zašto nešto treba, zašto ne treba, a neovisna nadzorna tijela također u tom paketu dobivaju niz novih ovlasti, ali i odgovornosti. Izuzetno je velika odgovornost izreći takvu administrativnu, upravnu, novčanu mjeru nekom poslovnom subjektu, biti u balansu sa zahtjevima Europske unije, napišu, kao što je i kolega rekao, ogromna mišljenja se naprave i mi sudjelujemo o njima od 30 do 70 stranica koja su vrlo neproduktivna sa korisničkog aspekta i moraš balansirati u okviru zadanih normi, mišljenja i svoje nacionalne situacije. Izuzetno zahtjevan i odgovoran posao za sve subjekte koji su tu uključeni. Znači, Opća uredba omogućava državama članicama s jedne strane da neke pojedinosti koje nisu definirane i propisane općom uredbom propiše na nacionalnoj razini na način na koji je to zamišljeno da bi bilo najfunkcionalnije. S druge strane je ujedno u tom istom propisu obvezala države članice da neke pojedinosti propiše, jer ona im ne može propisati sve do detalja, a znamo da je po pravnoj snazi propis koji se primjenjuje izravno u državama članicama. Znači, imat ćemo izravnu primjenu opće uredbe i nacionalni propis o provedbi opće uredbe o zaštiti osobnih podataka koji propisuje pojedine detalje. U procesu primjene ovog propisa mi smo uspjeli izbjeći mogućnost da ne obuhvaćamo cijeli zakonodavni paket zaštite osobnih podataka odjednom. Znači, opća uredba nije došla sama, ona je došla u paketu zajedno i sa policijskom direktivom. Imamo opću uredbu za koju se traži izravna primjena i direktivu koja se prenosi policijska u nacionalno zakonodavstvo zakonom. I mi smo u Hrvatskoj išli na model da smo odvojili ta dva propisa. Znači, odvojili smo, da tako kažem, civil od policijskog segmenta. Meni osobno se to više sviđa i tako smo nekako to prihvatili na radnoj skupini, a moram priznati da i u komunikaciji sa poslovnim subjektima tijekom edukacija, kada sam naglasila to da bi mi to imali odvojeno ili da ćemo imati odvojeno, zaista poslovni subjekti su pozdravili tu opciju i njima je to također prikladnije, jer na ovaj način će sa korisničkog aspekta se lakše snalaziti u tim odredbama. Znači, imamo nacionalni propis koji isključivo prati opću uredbu o zaštiti osobnih podataka. Jedan od elemenata gdje opća uredba daje na dispoziciju državama članicama i da nešto urede drugačije na nacionalnoj razini je i situacija kada je u pitanju starost djeteta vezano za korištenje usluga informacijskog društva. Opća uredba je tu rekla ta dobna granica je 16 godina, a države članice mogu svojim nacionalnim propisima spustiti tu granicu i do razine od 13 godina starosti djeteta, ovisno o svakoj državi članici. Kada smo se mi pripremali u agenciji za radnu skupinu i kada smo radili taj nacrt, mi smo nekako izbalansirali da bi prikladna dob djeteta bila 15 godina, kada bi ono moglo bez privole roditelja, bez suglasnosti znanja roditelja, biti korisnik tih usluga. Rukovodili smo se pojedinim odredbama Obiteljskog zakona iz kojeg je vidljivo da osoba od 15 godina može raditi i raspolagati sa svojom zaradom. Znači, ako može raspolagati sa svojom zaradom, onda evo može koristiti i usluge informacijskog društva. To smo mi na našoj internoj skupini tako zaključili. Međutim, kada smo se počeli raspravljati na toj formalnoj radnoj skupini na tu temu, nisu se svi kolege suglasili s tim našim početnim stavom. Bilo je mišljenja da bi to trebala biti ta granica od 16 godina, zbog toga što je to, recimo, trenutak kad netko može zaključiti brak. Ja sam u šali dobacila, a kako će zaključiti brak ako s 15 nije otišao na društvene mreže? Mislim, to nema šanse, mislim, to me nekako pretromo. Međutim, nisu me nešto po tom pitanju previše doživljeli.
doživjeli i sad je situacija takva da mi u ovom trenutku u ovoj nacrtnoj prijedlogu zakona nemamo tu dobnu granicu definiranu, što znači da je 16 godina dobna granica, znači kao i u GDPR-u što piše kada dijete može biti korisnik usluga informacijskog društva samostalno. Vidjet ćemo, e-savjetovanje je otvoreno do 22.3. ovog mjeseca. Da li će biti na tu temu još komentara? Postoje komentari. I kako će oni biti izbalansirani i izanalizirani i koji će biti konačni efekt? Ono što bi mene osobno radovalo je da se uključi u cijelu priču pravobraniteljica za djecu, da vidimo što će ona reći na tu temu. Evo. Znači, što će biti sa privolom djeteta u odnosu na usluge informacijskog društva, još ćemo vidjeti do zadnje konačne verzije. GDPR također u jednoj svojoj odredbi u članku 23 govori o ograničavanju prava ispitanika i davanja obavijesti o povredi osobnih podataka. Znači, postoje situacije kada se posebnim zakonom mogu ograničiti prava ispitanika. Ova odredba neće biti pobliže uređena ovim prijedlogom zakona zbog toga što ona zapravo treba saživiti u svakom posebnom propisu. Sad je stvar toga koliko su pojedini predlagači propisa u vladinoj proceduri shvatili da li oni su nadležni za neke propise koji možda zahtijevaju redekoraciju u smislu te odredbe tog u smislu te odredbe tog članka 23. Vidjet ćemo, vrijeme će pokazati. Mi kontinuirano na svim našim edukacijama za tijela državne uprave, za javni sektor ponavljamo, napravite analizu stanja, napravite inventuru propisa, uskladite ih sa općom uredbom, efekt ćemo vidjeti. Evo, izgleda da je onaj zadnji trenutak, najpogodniji trenutak za sve, jer 2 mjeseca nam je ostalo skoro do tog dana D i sad su se nešto svi uznemirili i postali su vrlo aktivni. I sad ja više nemam ništa na ekranu, hoćete sam... riješeno. Nadalje, opća uredba o zaštiti osobnih podataka je fokusirana i na službenika za zaštitu osobnih podataka, znači na tog DPO-a, i ona točno definira parametre kada je u nekom poslovnom subjektu potrebno uspostaviti službenika za zaštitu osobnih podataka. Mi imamo i u postojećem hrvatskom propisu službenika za zaštitu osobnih podataka koji nije ovako logički dobro postavljen kao što je u općoj uredbi, ali znači naučili smo se raditi sa tim institutom, upoznali smo poslovne subjekte što je to službenik za zaštitu osobnih podataka. Moja kolegica koja mi je likovno opremala ovu prezentaciju je tu stavila supermena. Ona nije pravne struke i znači ona je čitajući odredbu shvatila da je službenik za zaštitu osobnih podataka supermen. Pa možda i je na jedan način, evo to mi je vrlo zgodno. On zaista ima velik dijapazon mogućnosti na koje može biti iskorišten u svom poslovnom subjektu kao iznimno koristan. Znači ideja je da on ima stručna znanja, da ih kvalitetno primjeni, da ga uvažavaju nadređeni, da ima dobar kontakt sa zaposlenicima, da je dovoljno elokventan i otvoren da u redu za kavu započne diskusiju na temu zaštite osobnih podataka. Znači, on nije netko ko tu treba biti formalno, on mora biti aktivan sudionik zaštite podataka u poslovnom subjektu u kome je zaposlen. I uopće pri imenovanju tih službenika dobro je koristiti se smjernicama radne skupine iz članka 29, zato što je tamo pobliže definiran, uređen i što su navedeni i lijepo elaborirani svi oni potencijalni sukobi interesa. Znači, koje to linije zaposlenika ili upravljanja ne bi nikako smjele ili mogle trebale biti službenik. Na jednoj edukaciji iz tvrtke koja ima 9000 zaposlenih, znači vjerojatno posluje na više lokacija, odgovorna osoba me pitala
šta ja mislim, kakva to sredstva mora imati na raspolaganju službenik. Javljam svakako, najmanje što mora imati bicikl dok obilazi vaš poslovni krug u kom djelujete u tom vašem sjedištu ili poslovnom nastanu glavnom. A drugo je, to je bila šala, znači on mora imati dovoljno sredstava za rad da bi mogao biti lako dostupan iz svakog nastana tog poslovnog subjekta, znači na području jedne države. Izuzetno važna pozicija i prva točka nadzora, znači nadzora sa stajališta nadzornih aktivnosti agencije, a s druge strane prva točka za žalbenu instancu za prigovor od strane subjekata. Onaj prigovor prvi koji mi stalno spominjemo u okviru prava ispitanika, kad govorimo prava ispitanika, prigovor, to je prigovor sad gradiran na način da ga on najprije pojedinac treba odraditi na razini poslovnog subjekta gdje su mu najvjerojatnije povrijeđena neka njegova prava. Znači on treba sam pokušati odraditi nekakvo brisanje, nekakav ispravak, naravno uz pomoć tog službenika, a kasnije za slučaj da to ne uspije treba formalizirati svoj postupak prema neovisnom nadzornom tijelu. Ono što smo mi kao institucija uočili sad kada smo pregledavali ponovo taj zakon, prijedlog zakona, je da bi zapravo bilo dobro predložiti da se uspostavi registar službenika kao što smo ga imali i do sada. Jer GDPR to omogućava neke dodatne obveze na razini država članica. Prema tome, mi smo za to da imamo taj registar službenika, da bude javno dostupan, da u njemu ne budu imena službenika, nego samo nekakve e-mail adrese službenik@tvrtka. Znači da je to nekakva adresa koja je prenosiva kada se fizička osoba zamijeni s nekom drugom. Jer opet nam je na taj način jednostavniji kontakt s nadzornog aspekta, a s druge strane taj registar je opet vrlo zgodan i operativan za fizičke osobe koje žele uspostaviti kontakt ili iznijeti nekakav svoj prigovor. Koliko mi date još? O, to je jako malo, ja ću brzo laufati. Evo, certificiranje postupaka obrade, užasno je eksponirano u kontekstu opće uredbe. Ono što će biti kod nas u ovom trenutku, a već i duže ta ideja je živa, znači Hrvatska agencija za zaštitu osobnih podataka neće imati svojstvo akreditatora, to će raditi Hrvatska akreditacijska agencija, znači mi nećemo imati utjecaja na to ko će odobravati certifikate. Iako, znači, GDPR nudi mogućnost 3-1, da tako kažem, za neovisna nadzorna tijela, da budu i akreditatori i certifikatori i da rade certificiranje, ne, nećemo ništa od tog raditi, ostaćemo samo tu sa nadzornog aspekta u tom postupku i propisivat ćemo kriterije za pojedine faze tih postupaka. Obveze iz članka 54, znači ono što se odnosi na osnivanje kvalifikacije i izbor čelnog čovjeka u neovisnom nadzornom tijelu, bit će unapređeno. U ovom trenutku postupak izbora ravnatelja naše agencije nije transparentan, znači nema javnog poziva, nego isključivo vladina procedura pa odabir Sabora. Znači po ovom novome sustavu bit će javni poziv, Vlada predlaže dalje Saboru i to je usklađeno sa općom uredbom. Također imamo još jednu novinu vezano za upravljanje agencijom. Mi do sad nismo imali propisane uvjete za razrješenje ravnatelja i zamjenika ravnatelja, što nije bilo dobro, što je značilo da ga Vlada može smijeniti bez obrazloženja. Evo sad, ako će to htjeti učiniti po novom sustavu, morat će obrazložiti. Što se tiče naplate naknade, vjerujem da vam je ovaj slajd zanimljiv. Znači, opća uredba u jednom dijelu propisuje mogućnost nadzornom tijelu da naplati naknadu ili da odbije postupati ako je zahtjev stranke neutemeljen i pretjeran. U prijedlogu zakona mi smo naveli da bez naknade radimo za ispitanike, službenike za zaštitu podataka, novinare i tijela javne vlasti. A naknadu ćemo naplatiti kada su zahtjevi ispitanika neutemeljeni ili pretjerani. Sigurno imate i vi one dežurne žalitelje i znate da je s njima jako teško funkcionirati.
Ali imamo mi još i jednu specifičnu vrstu subjekata kojima želimo naplatiti naknadu. A to su poslovni subjekti koji su zatražili mišljenja od agencije u svrhu obavljanja svoje redovite djelatnosti. Znači, to su, evo, neka se ne naljute, odvjetnici i konzultantske kuće kojima je posao i kojima je GDPR svakodnevni alat, i onda oni nama pošalju upit na 25 stranica, upit, možete zamisliti takav upit i koliko vremena i koji tim ljudi mora odraditi taj upit. I mi smo onako pro bono, nema problema, mi tu radimo, ali čekaju i drugi, a dalje će, znači, naše znanje biti tržišno usmjereno. Evo, to nam se nije sviđalo, možda smo bili malo izločisti, ali nema veze, uspjeli smo. Kriterije za određivanje visine ove naknade utvrđuje agencija. Evo. Godišnji izvještaj o radu do sad su bili svakakvi. Svaki put nešto drugačije. Odlučili smo definirati zakonom formu i standardizirati ga, i to je isto također dobro. Zajedničke nadzorne operacije, to je vezano za one-stop shop mehanizam, znači kada nam dolaze kolege iz drugih institucija u goste, ravnatelj agencije će odrediti neke procedure, prije samog dolaska oni nam moraju najaviti ko će doći, a naš će ih ravnatelj obavijestiti o modalitetima nadzora i o pojedinostima svakog pojedinog slučaja. Evo, to se... Zastupanje ispitanika u članku 80 opće uredbe nudi se mogućnost onog zastupanja kada to može raditi neprofitno tijelo, organizacija ili udruženje. Mi smo u članku 39 tu stvar detaljizirali i znači bit će moguće. Novčane upravne kazne... Tu je definitivno priča takva da su u ovom trenutku izuzeta od upravnih novčanih kazni su tijela državne uprave i druga državna tijela, jedinice lokalne, područne i regionalne samouprave. Malo su se digla javnost na to zbog toga, ali vidjet ćemo što će biti i koliko to sve skupa ima ili nema smisla, ali ostaje dalje kazna u sklopu toga za odgovornu osobu od 5.000 do 500.000 kuna. Vidjet ćemo, balansirat će se u tom dijelu. Prekršajne odredbe se odnose na nesukladna postupanja ravnatelja i zaposlenika Agencije za zaštitu osobnih podataka, i to smo također definirali. Ova zastara izvršenja novčane upravne kazne, mi to uopće nismo tražili, tako da znate. Nama je bila ideja da se propiše zastara za nemogućnost pokretanja postupka neke fizičke osobe vezano za povredu iz opće uredbe ili iz ovog zakona. Znači, ja se ne mogu sjetiti da je prije 9 godina netko meni ugrozio neko moje pravo i sad sam se užasno danas rastužila i idem ja u agenciju to rješavati. Nama je bila ideja da taj rok propišemo, nekakav apsolutni relativni rok, kad nas ne može više netko, da tako kažem, uznemiravati s nečim što je lanjski snijeg. Ali evo, ovdje je tu nešto drugo i ovo je isto dobro. To sve što je na slajdu treba, ali mi se sad moramo opet izboriti da se vrati onaj članak koji smo mi željeli. Evo. Posebne situacije obrade nisu ništa spektakularno. Ono što smo mi smo htjeli silom izbaciti medije iz našeg života i nismo uspjeli. Ovo je naš prijedlog i toga nema u nacrtnoj verziji, nije dostupno u e-savjetovanju, to je maknuto van. I mi ćemo opet to podsjetiti ih da je to možda zaboravljeno, jer ja vjerujem da je tiskarska pogreška. Ali baš bi nam odgovaralo da se s tim ne bavimo. Posebne situacije obrade smo također predvidjeli kad je u pitanju obrada genetskih podataka, i to uopće nije dobro riješeno u sadašnjem nacrtu koji je dostupan, zbog toga što nama uopće nije bila ideja da mi to na takav način prezentiramo kao što je navedeno. I postoji mogućnost, uopće bi to trebalo sve skupa preispitati, obzirom da je GDPR kao alat vrlo strog i opak u odnosu na
ugovore o životnim osiguranjima i da ne vidimo baš nekakav temelj u toj priči za obradu podataka o zdravlju, a ova odredba je posve u krivom kontekstu, u tom kontekstu sročena. Evo, još ćemo pregovarati na tu temu. Biometrijski podaci je ok, samo kad je zakonom. Biometrijski podaci za evidentiranje radnog vremena, evidentiranje prisutnosti na radu, samo kad je propisano zakonom, ili može uz privolu fizičke osobe, ispitanika, ako postoji neko alternativno rješenje. Znači da nije ono moraš baš tako, ne, ne. Znači neka bude kartica, neka bude čip, još neka druga opcija, pa da li će on koristiti ovo? E, to su, znači, to je prošlo, to je i dalje prisutno. Video nadzor smo također definirali Evo, pravni lijekovi, znači evo, to ćete pročitati iz moje prezentacije i završavamo. Hvala na pažnji.